Je trener Dinama Jozo Bandić. Jozo, čestitam na finalu. Dobar meč, ali na kraju ipak poraz. Pa slažem se, mislim da je utakmica bila za gledatelje sigurno zanimljiva, puna intenziteta, 80 minuta. Mislim da smo malo prespavali tih uvodnih 5-6 minuta gdje je Zvezda iskoristila iz dva prekida, zabila nam dva gola. Nakon 10-15 minuta smo se vratili u utakmicu, nastavili igra, traži taj gol. Imali kazneni udarac, nažalost i to nismo uspjeli zabiti i jednostavno se nismo uspjeli vratiti u utakmicu. Mislim da je to bio ključni moment na ovoj utakmici, taj kazneni udarac, da smo se vratili na 2-1, mislim da bi još do kraja bilo fajt. Moram čestitati Zvezdi, osvojili su to u ovih 5 dana, 5 utakmica smo u nizu. Ova je bila najteža, ali mislim da na kraju moram biti ponosan na svoju ekipu kako su ovo izgurali, budući da nismo imali baš širinu kadra, da nismo mogli mijenjati udarne igrače, nego smo igrali full time svih 5 dana. I svakako moram zahvaliti ljudima u hotelu, svim koji su nam tamo bili na ovih evo, već 6 dana punih. Sport klubu na sjajnoj produkciji, jer nam je ovo bilo uživo, vidjeli ste te momke kako trče pred kameru, jer je to sad za njih novi doživljaj. Hvala vam još jedan put, bilo je lijepo ovdje na Zlatiboru i nadam se da ćemo se opet vidjeti. Također hvala vam mnogo, srećan vam put i nadam se da se vidimo i sljedeće godine. Hvala lijepo, doviđenja.